Bilo je mnogih, ali nismo ih izrekli jer to nije ni tijelo koje bi trebalo uslišavati naše želje. Bilo je mir. Mislila sam u smislu toga što želite da bude na dnevnom redu ureda Ustača. Zato smo se izborili u izmjenama poslovnika da možemo staviti potpisima, pa ćemo ono što bude poslovnički moguće staviti potpisima, kao i od do sada. Afera HEP, je li to nešto... Što šta? Afera HEP, još uvijek nije riješena, je li to nešto u čemu će oporba nastaviti zasjedanje inzistirati dalje? O tome će inzistirati svakako opozicija, nadam se i mediji, nadam se i ostala javnost. Uostalom, premijer je obećao davno da će analizirati i vidjeti što se dogodilo, pa obzirom da smo još u ljetnom tonu, što se tiče HEP-a, mogu samo reći Plenkoviću, vrime je. Ko je točno u ljetnom tonu? Kako gledate na ove izjave premijera kada on kaže ja ću reći kad ja želim i kad ću ja imati? Kako je to poruka zapravo? Kao da govori svom novcu? To je jedna bahata poruka zato što misli da može, a trebalo bi mu pokazati oporba i građani da ne može. Ali ako mu sljedećih mjeseci rejting zbog toga ne padne, mislit će i dalje da može i da radi kako treba, a ne radi. Očekujete li vi da će gospodin Barbarić zbog svega sada već napunjenog ipak biti bivši u stranci, na poziciji, mislite da mu se bliži kraj? Neću uopće ulaziti u unutarnje odnose u HDZ-u. Dakle, ili je kriv ministar ili je kriv gospodin Barbarić. Ministar je na odboru ovdje u ovoj dvorani rekao da smatra odgovornim upravu HEP-a jer ga nije izvijestila, a obzirom da je on skupština HEP-a već davno trebao na to reagirati. Zašto nije reagirao? Vjerojatno zato što ili nema političku potporu premijera u tome i ne osjeća se dovoljno sigurno ili čeka nešto, pa evo, čekamo previše. Je vam neobično što premijer nije riješio tu situaciju, nego je ostavio je da ga dočeka na početku ovog zasjedanja? Da, odnosno, to stvara pogodno tlo za određene špekulacije da li neko možda ucjenjuje premijera ili na neki drugi način utječe na donošenje njegovih odluka. Koje su još neke teme SDP-a koje će biti u fokusu sada smo na zasjedanju? Dvije stvari, jedna je borba za standard građana, a druga je borba protiv korupcije. To je nešto što će biti u fokusu u ovom jesenju zasjedanja. Na moje pitanje je predsjednik Hrvatskog sabora, hoće li ovaj saziv sabora dočekati sljedeću ljetnu stanku? Nije odgovorio ni dan ni dan, nego samo se nasmijao. Što iščitavam iz toga? Iščitavam da Hrvatski sabor neće dočekati sljedeću ljetnu stanku. Ja očekujem da će biti raspušten prije 15.7. sljedeće godine i da će se onda, da će se izbori održati, da se neće izbori održati nakon ljeta sljedeće godine. To iščitavam, a ovoga da sam ja na mjestu HDZ-a svakako bi to napravio prije evropskih izbora, očekujem da će naša lista biti najjača na evropskim izborima, a ja ne bi to na njihovo mjesto riskirao. Danas su ovi sastanci trgovaca u ministarstvu oko cijena, što vi to očekujete? Stalno se čuju poruke iz vlade da je dio njih nepošteno poslova, da su dizali cijene, sad jednom se ta situacija može navodno riješiti, mislite li da će oni lako pristati na to, odnosno je li vlada namjerno tako dugo čekala s ovakvim odazvom? Vlada je pustila da 9 mjeseci cijene divljaju, da građani plaćaju skuplje, da im se iz toga skuplje što građani plaćaju puni proračun, da bi onda nakon 9 mjeseci mogli glumiti dobrotvore da vrate narodu ono što su mu uzeli prethodno kroz veći PDV i da kao odobrovolje trgovce, jer su sad oni očito dobre volje kad su imali veći profit. Prema tome, to je jedan po meni krug koji je bio već prije osmišljen, da se narodu najprije uzme pa da se onda glumi kako mu se nešto vratilo.